osjetilo se u samom zraku, se osjetilo da će se nešto dogoditi. Pomagali smo i našima kojima smo mogli pomoći, vozili hranu u bolnicu. U podrumu su imali i svetu misu. Bili ohrabreni kad su vidjeli da su njihovi patri s njima. I sad viš da je u toj situaciji imao zadatak tješiti ljude, a sam nisi utješio.